Nakon što je napunila 5 arena u Zagrebu i još 3 koncertne dvorane u Sarajevu, glazbena zvezda Aleksandra Prijović postala je glavna tema razgovora diljem Balkana. O njoj se raspravlja u televizijskim emisijama, na fakultetima, rade se ankete i preslušavaju njene pjesme. Aleksandra je bila tema razgovora na Hrvatskoj radio-televiziji u emisiji Kod nas doma, gdje je studentica Petra Mamić, koja je kupila kartu za njen koncert, objasnila kako mladi gledaju na njeno podrijetlo i jesu li zbog toga izdajice. Voditelj je Petru upitao koliko mlade dira što je Aleksandra srpska pjevačica i da li to ikakav faktor zbog tolikog interesa u Zagrebačkoj areni, na što je Petra odgovorila: o ukusima se ne raspravlja i to je to. Mislim da nama mladima ne predstavlja problem što je to srpska glazba. Većina srpskih pjevača koje mi slušamo došla je do 30 godina, znači ni oni nisu zapravo proživjeli rat i mislim da smo to ostavili po strani i da je za nas glazba, nebitno iz koje zemlje dolazi, rekla je Petra. Odgovor mlade studentice je na oduševljenje mnogih viralan na društvenim mrežama, a mi vas pitamo, da li imate isto gledište i stavove kao mlada Petra i veliki broj mladih u Hrvatskoj?